I dobrodošli na koncert glazbene škole Karlovac ove godine ljetne škole gitare. Međunarodna ljetna škola gitare ove godine se nije mogla održati u onom sastavu i obliku kao i obično, ali mi smo se eto snašli, naši učenici gitare, koje molim da pozdravite jednim pljeskom prije svega. Bravo. Tu ima i naših bivših učenika, nastavnika. Dakle, su se pridružili u jedan lijepi orkestar gitara i odlučili smo ove godine također nastaviti našu tradiciju. Pozdravljam ovdje prisutnog voditelja Međunarodne ljetne škole gitare, doktora Miroslava Lončara i njegovu suprugu Natašu, koji su nam došli iz Amerike, kao i uvijek. Eto, stavili smo ih u orkestar u zadnji red. Tako da, eto, pomognu svirati. Ovaj današnji koncert je u stvari dio projekta koji glazbena škola Karlovac provodi sa dvije strukovne škole. Nemam napisano, pa ću samo reći mi još iz Karlovca, ovdje je ravnateljica, pozdrav. I građevinska škola, industrijska građevinska škola iz Zagreba, evo pozdrav ravnatelju. S nama su dakle učenici pismoslikari, fotografi, frizeri, snimatelji i glazbenici. Objedinili smo struke, dakle, kroz poziv Ministarstva turizma koji financira ovaj naš projekt. Evo, zahvaljujem se i gradu Karlovcu što su nas uvrstili u zvjezdano ljeto, zelenilu što je prekinuo košnju trave, jer smo imali sad ovaj razgovor oko toga. Zahvaljujem se svima vama što ste došli u prekrasno jutro na ovu jednu špicu karlovačku poslušati naše gitariste. Eto, hvala vam lijepo i uživajte. Zahvaljujem jasno i svim mojim kolegama i učenicima na trudu i radu, a ovaj isti koncert će biti večeras prikazan u Akvatici u 19 sati, pa pozivam svu publiku da nam se pridruži i tamo. Evo, hvala lijepo. Thank you.
Dobar dan svima. Ja bih se želio obratiti sa par riječi. Kao prije svega, kao voditelj dugogodišnje ljetne škole, evo ove godine sve malo drugačije, ali nikako lošije, da pače možda u nekim stvarima i bolje. Što mi je najviše drago je vidjeti da smo uspjeli ovaj cijeli naš paviljon ispuniti sa našim vlastitim snagama. Znači sva ova djeca i svi koji ovdje rade su iz Karlovca i to je super. Dakle, nemamo nikakvih gosti, ali svi su iz Karlovca. Evo, znači za naše Karlovčane kao prvo jedan pljesak, znači ne može nas ništa zaustaviti. Čak ni ova situacija, jel tako? A drugo što bih želio reći je nešto, par riječi o kompoziciji koju ćete sad čuti. Ovo je praizvedba, znači po prvi puta se zvanično izvodi, nikad prije nije bila izvođena. I napisana je za ove dvije krasne djevojke koje ja već poznam nekoliko godina iz prijašnjih ljetnih škola. To su Dora i Mila, a kompozicija se zove Dore Mila. Dakle, ja sam njihova imena uspio uglazbiti, a to je nešto čime smo se mi igrali već nekoliko godina. Ja bih uvijek njih zvao na taj način da bi pjevao njihova imena. I onda mi je došla ta ideja da napišem nešto konkretno i to je nastalo negdje u zimskom periodu i onda sam ja poslao i onda je Tena sa njima to počela pripremati i ja sam malo evo doradio na kraju. Evo sad, vrlo smo uzbuđeni zbog toga što eto, događa se po prvi put. E sad samo pokazat ćemo vam prvo kako te note Dore Mila, kako se one provlače kroz kompoziciju. Dakle, svaka cura ima svoje dvije note. Evo, znači, počinje sa svaka cura ima svoje dvije note. Znači, to je početak. I onda se te iste note čuju kasnije u jednom malo drugačijem obliku. Evo, iste note, ali drugačije. Onda u sljedećem dijelu dolazimo do tih nota postepeno. To su tri takta. Prvo se nešto nije do re mi la, pa u drugom još malo je bliže, ali nije, onda u trećem tek je. Evo da čujemo i to. Evo.
te zadnje tri su bile. Onda nakon toga ćete čuti jedan obrnuti poredak, znači kad okrenemo do re mi la, onda ispadne mi la mi re do. I onda ćemo čuti sad la mi re do u gornjem glasu malo brže. Onda se vraćamo opet na prvobitni oblik gdje svaka cura ima svoje dvije note i onda ih zajedno sviraju u jednom treperećem akordu. I onda se to sve mijenja malo, ali evo za početak taj akord. I onda kao sljedeće bit će jedna tehnika koja je poznata već od davnina, a to je imitacija, odnosno jeka na neki način. Znači, prvo jedna sviračica svira note koje su u početku izmijenjene malo, počinje sa la, do, re, mi, ali se onda nastavlja sa la, mi, re, do. I onda će to druga djevojka ponoviti. Onda u sljedećem dijelu isti motiv je korišten, ali svaka djevojka svira na drugačiji način. Evo, Mila svira kratke tronotne male grupice. Dok Dora svira onaj prvobitni motiv do re mi la. I onda na kraju sve kulminira sa akordima snažnima gdje se čuje la, do, re, mi, la, la, mi, re, do. Znači normalni oblik i onda unatrag. Eto, to su recimo ti neki dijelovi za koje se nadam da ćete ih prepoznati kad ih čujete sada u cjelokupnoj izvedbi ove kompozicije. Evo, hvala vam još jednom na slušanju i hvala što ste tu danas.
Thank you.
Evo, to je to.